Ovoj temi nastavljamo u studiju. S nama je saborski zastupnik HDZ-a i bivši ministar vanjskih poslova, Davor Ivo Stier. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Je li Zagreb kao domaćin nekako iznenađenje ili to potvrđuje zapravo i veliki utjecaj i Hrvatske, odnosno hrvatskog premijera u Briselu u organizaciji ove radne večere? Pa, ako malo slučaju... da, lakše počnemo s lakšim jednom temom. Može, u svakom slučaju je dobra vijest. Dakle, uobičajeno je da predsjednik vijeća, Michel, ima takve neformalne večere, sastanke sa pojedinim premijerima prije nego što ima Europsko vijeće. Nekad se to znalo raditi i odnosno Zoomom, kako bi se reklo, ali sad se već prakticira na ovaj način, ali je dobro da se događa u Zagrebu. Sasvim sigurno uvažava se i činjenica da je premijer Plenković jedan od onih koji ima najveće ili iskustvo, jer je već dugo godina u Europskom vijeću. Bila je predsjednica komisije u Hrvatskoj u rujnu, došla u Split, sada dolazi predsjednik Europskog vijeća, to je naravno sve jako dobro za Hrvatsku. Međutim, što se tiče samog sadržaja, čuli smo sada i od kolegice Tomić što je sve na dnevnom redu radne večere. Jako je to, su velike teme, složene teme i teme oko kojeg nema jedinstva unutar Europske unije, pogotovo kada su u pitanju migracije. Međutim, bude li se opće Europa iz tog nekog sna malo kao da je zastalo oko svih tih pitanja i tog potrebnog zajedništva u redu? Bile su zaista izvanredne okolnosti i pandemija i sada rat u Ukrajini, rat na Bliskom istoku. Sve to odvlači pažnju na ono što je nekakva ideja Europe. Da, upravo zbog toga su možda važne ovakve neformalne večere, druženje, dogovaranje prije nego što se dogodi formalni sastanak, da se pokuša tražiti takav konsenzus. Michel ima tu ulogu kao predsjednik vijeća. Mislim da je i ovaj sastanak u tom kontekstu dobar, važan, ali možda najvažnije, ako bi ja mogao dati svoju nekakvu ocjenu, je to što će doći premijerka Meloni. Naravno da je važno da su tu i ovi ostali premijeri, ali ona čak i po mojoj procjeni imat će i dalje jednu ulogu i nakon europskih izbora zbog pozicije koju ima Italija, i ona osobno se afirmirala, tako da taj njen dolazak, a onda i sutra bilaterala, mislim da je značajno, a i za teme koje će se raspravljati, dakle i kad su u pitanju migracije, kad je pitanje proširenje Europske unije, kada je pitanje naravno neka dublja integracija, dakle promjenu možda čak i nekih pravila, tu naravno da Italija ima važnu ulogu, dakle da je važno da se tu suglasi. Mislim da Hrvatska u tom pogledu dobro čini kada aktivno sudjeluje, kada je i domaćin takvih nekih neformalnih večera. Dobro, zanimljivo je, italijanska premijera, u ovom slučaju premijerka, ali šefovi italijanske vlade 20 godina nisu dolazili u Hrvatsku, iako nam je to prvi susjed, doduše nema otvorenih pitanja, ali nam je jako važna zemlja, trgovinski partner, nekako naši premijeri jesu odlazili u Rim, ali nije bilo... Točno, da. Mislim da je zadnji bio Massimo D'Alema, ali to dok je bio premijer Račan, tako da je puno prošlo, a Italija je naš prvi trgovinski partner, imamo naravno i kulturne i političke i povijesne veze. Naravno da ima i prijepora što se tiče pogotovo nekih prijepora, nekih tema koje traže upravo aktivnu bilateralu, i s te strane možda i čudi da nije bilo prije takvih posjeta na visokoj razini. Dobro je da se sada to događa, i kažem posebno zbog toga što Meloni od svih talijanskih političara u zadnje vrijeme čini mi se da se najviše i afirmirala. Ona je dolazila ili dolazi... Na koji način mislite da se... Afirmirala zbog toga što vi znate da tradicionalno su talijanske vlade bile dosta nestabilne i trajale u prosjeku 2 godine. Ona mislim da ima, sad ćemo vidjeti, ali mislim da ima mogućnosti da doista konsolidira tu svoju poziciju. Dolazi iz jedne ekstremne desne pozicije, međutim pomakla se prema centru, pronašla je neki način kako surađivati i sa drugim premijerima i sa briselskim ili europskim institucijama, ako hoćete. Stoga mislim da će i nakon ovih europskih izbora imati jednu ulogu u sastavljanju te
nove situacije u Europskoj uniji koja je, kao što ste rekli, prilično komplicirana. Zato mislim da je važno da imamo takvog jednog sugovornika. Naravno, Italija uz to, osim što ima jednu ulogu na Mediteranu, ona isto ima jedan pogled što se tiče i Balkanskog poluotoka. Dakle, to je ključno sada i zbog migracija, ključno i zbog politike proširenja. Nije jedina. Vi znate da ima tih pet zemalja koje se interno konzultiraju, SAD, Velika Britanija, Njemačka, Francuska i Italija, ta kvinta, koja odlučuje o nekim strateškim temama za evropsku sigurnost. Dobro, meni se čini i sad od ovih svih zemalja koje ste vi nabrojali da imamo daleko bolju suradnju, više komunikacije nego što je to slučaj s Italijom. Tako je. I tu je bio očito jedan možda deficit kroz ovih 20 godina što ste rekli, gdje nije bilo talijanskog premijera ili premijerke, koje ona ne voli da se kaže premijerka, ne, insistira da bude premijer, da dođu u Zagreb. Bilo je naravno kontakata. Ne moramo mi to u Hrvatskoj poštovati. Bilo je kontakata. Imamo mi naš zakon o hrvatskom jeziku, odnosno imat ćemo ga. Tako da s te strane mislim da je dobro da se ta bilateralna komunikacija intenzivira i da Hrvatska naravno svoje poglede u tome i u toj bilaterali itekako artikulira. Tako da s te strane mislim da je to možda jedan od važnijih elemenata, pa i ove večere i onda naravno sutrašnjeg dana. Mediji su već donijeli informaciju da Meloni stiže sa jednom nepovoljnom možda vješću, a to je da se produljuje ova kontrola granica za još 6 mjeseci. Naravno, to će onda vjerojatno utjecati na odluku Slovenije da se tako postavi prema Hrvatskom. Čini mi se da 19. ističe sad i slovenska vlada će odlučiti o produljenju, ali ako, kažem, domino efekt je u ovom slučaju možda neizbježan i je li to onda zaista suspenzija Schengena? Sve to bilo na kratke staze, pa 10 dana, pa pod utjecajem, svježim utjecajem rata na Bliskom istoku i opasnostima, podizanju nekakve sigurnosti, opće razine sigurnosti zbog potencijalnog terorizma. Međutim, vidimo da se to produljuje i da bi moglo postati dugoročnije problem. Vidite li vi to na taj način? Možda tri stvari bih želio reći oko toga. Prvo, ovo što ste spomenuli, domino efekt. I Francuska je bila uvela kontrolu Italije kad je bio onaj veliki broj migranata koji bi stigli u Lampedusu. Tako da onda je i Njemačka uvela, Austrija i prije toga kontrole na granici. Onda je Italija odlučila kontrolu uvesti Sloveniji, pa onda Slovenija i Hrvatskoj. Tako da taj domino efekt doista je nešto što, na što Hrvatska ne može utjecati, jer je to bilo zbog pogoršane sigurnosne situacije, u krajnjoj liniji zbog rata na Bliskom istoku. Međutim, aktivno da artikulirati naše interese, činjenica da smo mi ušli u Schengen i dalje ostaje velika vrijednost. Vi ste vjerojatno možda imali i prilike i prije prolaziti slovensku austrijsku granicu, gdje su bile te kontrole, dok još mi nismo bili u Schengenu. To nije isto kao ona prava granica kakva je bila prije našeg ulaska u Schengen. To jesu kontrole, sporadične, nekada su češće, nekada manje. Evo, ja ali živim politički... Politički je više taj, politički je možda više ta poruka, nego što to doista u praksi može kočiti ili imati nekih efekata. Ali činjenica da je to i predviđeno samim šengenskim pravilnikom, da može takvih kontrola biti, ali oni se moraju naravno ograničiti vremenski. Dobro, moraju se objašnjiti. To su opet parcijalne odluke vlada. Ali sada je činjenica da traži to još jednu, i sad sam htio tu treću možda točku, a to traži opet jedan europski odgovor pitanju migracija. I tu možda će biti nekih riječi, naravno vidjet ćemo, to će biti neformalno, ali vlada
Giorgia Meloni je donijela, čak i ona osobno, čini mi se da je tu i nije konzultirala možda sve u vladi, tu odluku o sporazumu s Albanijom, koji je dosta polemičan i koji po mojoj procjeni neće baš riješiti situaciju, to je moje osobno mišljenje. Na neki način, ona misli malo u nedostatku, u nedostatku jednog europskog odgovora, oni su rekli idemo sad to prebaciti i drugome i evo, sporazum sa Ramom, s premijerom Ramom, pa da to bude u Albaniji. Međutim, pitanje prije ili kasnije, čini mi se da će se dobar dio toga opet vratiti i u Italiju ili u neke druge članice Europske unije. Nije li to ipak dakle, je loše za cijeli... Zato upravo kažem, mislim da to nije pravo rješenje. Rješenje treba biti da se Europska unija doista postigne taj dogovor. Ima na razini ministara unutarnjih poslova jedan visoki nivo konsenzusa oko tog pakta za migracije i azil, ali još na najvišoj razini to nedostaje. Problem je što su izbori sljedeće godine, što će se ta tema, ako hoćete, izlorabiti zbog političke kampanje, pa će biti teže postići konsenzus. Ali na tome treba inzistirati. Jesu li izgubljeni ovih 5 godina, tači već smo imali već veliki migracijski val 2015. godine. Evo, sad postoje nekakve žaljenja odluka zbog toga što je možda i u Njemačkoj došlo i do prevelikog broja, da tamo sad postoji jedan potpuno drugačiji stav prema migrantima, da će Njemačka pooštriti zapravo uvjete po kojem neko može ostati u Njemačkoj. Kažem, je li izgubljeno vrijeme što se nije u tom nekom periodu do nekakvih novih valova pronašlo nekako zajedničko rješenje? Ovo što ste vi sada rekli, Italija radi parcijalni dogovor sa Albanijom koja nije članica Europske unije, ali to se onda opet celi na cijeli... Opet će se... Da. Ovi prostor i... Tako je. I sigurno da je izgubljeno vrijeme, međutim i ako hoćete tu neke zemlje i poput Italije imaju i pravo što su upozoravale na tu situaciju. Ja se sjećam dok sam još bio u Europskom parlamentu, su talijanski parlamentarci o tome govorili, a ovi sa sjevera, s obzirom da još nije bilo te migrantske krize, nisu htjeli o tome raspravljati. Dobro, izgubilo se vrijeme, sad je bila iskustvo, situacija, trebalo je. Međutim, pokazuje se ne samo koji je problem oko migracija, nego to upućuje opet na jedan dublji problem, to je problem i demografije, koliko su se i europska društva u tom pogledu promijenili. Zbog toga što kad govorimo o migracijama, tu je isto i jedna ekonomska računica. Manje više sve te zemlje, uključujući Hrvatsku, trebaju jedan dio i ljudi da se usele zbog vlastite ekonomije. Ali to naravno upućuje na problem i nataliteta koji onda traži potpuno jedan reset nekih javnih politika i ako hoćete i vrijednosti u društvu oko toga kako se prema tome odnositi. O tome je još govorio Papa Franjo u Europskom parlamentu 2014. kad je govorio o Europi kao neku sliku jedne neplodne starice. Dakle, možda teške riječi, ali upućuje upravo na to. I jednostavno nemate onda na takve ozbiljne probleme magična rješenja i brza rješenja. Ali, opet kažem, jedini mogući način da se to rješenje nađe je kroz europsku suradnju, ne ovo kada parcijalno jedna zemlja svoju brigu prebacuje na drugu. Da. Važno pitanje proširenja, to je za Hrvatsku iznimno važno zbog toga što pretendenti pa i kandidati koji su već i otvorili pregovore, neki koji to tek nadamo se hoće, kao što je slučaj sa BiH. Je li tu isto došlo do nekog zamora proširenja? Sada se to ponovo stavlja na nekakav dnevni red, iako objektivno puno je vremena prošlo. I u tim zemljama možda se gubite nekakav cilj da je Europska unija neko mjesto u kojem bi trebalo stići prije ili kasnije. Pa i da i ne. S jedne strane proširenje koje je bilo na margini, više se o tome previše nije pričalo na ozbiljnoj razini i sa ozbiljnim odlukama, opet se vratilo, ta tema se vratila na dnevni red, prvenstveno zbog geopolitičkih situacija, konkretno zbog ruske agresije na Ukrajinu. Ko je mogao zamisliti da će Ukrajina postati kandidat za EU? Sada je ne samo da je to postala, nego dobila je i preporuku da se otvori. Ja vjerujem da će u prosincu to doista Europsko vijeće potvrditi.
Bio sam nedavno i u Moldovi i Moldova je dobila takvu preporuku, tako da vjerujem da će te odluke doći u prosincu. Dakle, s te strane proširenje opet je dobilo na težinu i vidi se geopolitičku važnost toga kao jedno vanjsko djelovanje Europske unije. S druge strane, znamo da to neće biti preko noći, to ima niz implikacija. Što se tiče zemalja Zapadnog Balkana, tu puno puta smo pričali, pa i u ovoj emisiji, nedostatak, na primjer, geopolitičkog jasnog svrstavanja sa zapadom Srbije. To je jedan ogroman problem. Nedostatak volje da se naprave sve reforme demokratske, za slobodno tržište i tako dalje. Dakle, borba protiv korupcije, pravna država, tu ima niz problema od strane kandidata u različitim formama. U nekim zemljama, nažalost, se i nazadovalo. Situacija u Crnoj Gori baš i nije ohrabrujuća, na primjer, što se tiče europskog puta, bez obzira što stranka na vlasti zove se Europa sad, ali u koaliciji sa jednim proruskim faktorom. Međutim, to je s jedne strane. S druge strane, imate oni koji jesu geopolitički doista opredjeljeni, kao što je Ukrajina, koji pokazuje to svaki dan u borbi protiv ruske agresije, da želi biti dio Zapada. Međutim, naravno, da bi se primilo Ukrajinu, potrebne su niz isto i pripreme, ako hoćete, i reforme unutar same Europske unije. Jer nije jednostavno tako veliku zemlju primiti, koja ima takav i, ako hoćete, dobro, i potencijal. Dobro, što onda mislite o toj godini? Zamislite, 2030. To je ja mislim godina. Da što se tiče 2030. To je nešto što je Charles Michel par puta spomenuo, ali spomenuo je na kraju svog mandata. Da je bilo to na početku, možda bi se to doživjelo na jedan drugi način. To kad spomenete negdje na kraju mandata. Ne kažem da to nije dobra intencija, ali ne vjerujem da je to sada neki termin na koje se treba računati, da je to sasvim sigurno da će se tada to dogoditi. U krajnjoj liniji on je čak i to spomenuo. Do tada moraju biti i kandidati spremni i Europska unija spremna. A šta to znači? S druge strane, možda ste primijetili, savjetnik, odnosno državni tajnik u uredu kancelara Scholza u Berlinu je jasno samo povezao... Samo za gledatelje, uživo smo sada na trgu Svetog Marka. U ovom trenutku stiže predsjednik Europskog vijeća Charles Michel. Počet će ta bilaterala vjerojatno malo sve kasni, pa ćemo vidjeti hoće li i biti ta izjava kako je najavljeno. Sami smo sada se dotaknuli riječi gospodina Michela oko ovog godine 2030. Htio sam reći to, da je, vidio sam da je državni tajnik u uredu kancelara u Berlinu jasno povezao da ne može doći do proširenja ukoliko se ne promijeni način odlučivanja unutar Europske unije. To je ovo pitanje ukidanja konsenzusa. Što da mislite o tome? Pa ja mislim da u ovoj situaciji, kada imamo rat u Ukrajini, dakle destabilizirano je istočno susjedstvo, rat na Bliskom istoku, dakle destabilizirano je južno susjedstvo Europske unije. Ići mijenjati pravila, ići mijenjati sada ugovore, ići u takvu diskusiju, da jednostavno to traži jako puno vremena, energije koje Europska unija nema u ovom trenutku. Trebali bi, po mom mišljenju, puno više vrednovati ono što smo do sada postigli, instrumente koji su sada na raspolaganju, gdje se može nekada, kada jedna zemlja se ne slaže s nekom odlukom, biti konstruktivno suzdržana i omogućiti onda konsenzus, a s druge strane na taj način manifestirati određeno neslaganje, ali omogućiti da se donesu odluku. Ti instrumenti postoje danas. Ići to mijenjati traži opet jako puno energije, trošenje na što? Da se bavimo sami sa sobom, a oko nas manje više sve gori. Prema tome, mislim da Europska unija jednostavno za to nema vremena. Što se tiče situacije u BiH, vidimo da je Milorad Dodik non stop zapravo taj remetilački faktor. Njemu čak i nekakav put evropski nije u cilju. Više se voli javno pohvaliti dobrim odnosima sa Moskvom, što je posebno ima težinu u ovoj situaciji kada se vodi rat u Ukrajini.
remetilački faktor daleko, imamo, da, kod sigurno, kod Dodika. Dakle, imamo situaciju koju smo prije spomenuli. U Crnoj Gori imali smo situaciju u Banjskoj, dakle na sjeveru Kosova. To su vrlo ozbiljne situacije koje ne smijemo gledati pojedinačno, kao u silosu, evo, nego u jednom širem kontekstu. I ponavljam, problem je taj ukoliko u Beogradu se ne opredijele geopolitički biti dio Zapada, a onda konzekventno time napraviti sve potrebne poteze da bi napravili jednu strukturu i arhitekturu mira koja bi omogućila integraciju cijelog Balkana, ako za to se ne opredijele, onda ćemo imati stalno poticanje. Onda ćemo imati stalno poticanja nestabilnosti u susjednim zemljama. Ali to službeni je Beograd niko ni ne prisiljava da se mijenja. Dakle, mi smo možda vidjeli one prijetnje. Možda je tu put. Dobila i Srbija veliki europski novac, ali s druge strane Aleksandar Vučić nikada nije uveo sankcije, isto pleše i cijelo vrijeme ovo već gotovo, dakle, 2 godine sjedi na 2 stolice i zapravo mu je koristi za svoje neke unutarnje isto vjerojatno potrebe takvu poziciju koja mu je komotna. Dakle, nema nikakvog načina da se tu nametne ili da se, znači, idu paralelno 2 procesa. Bio sam danas na ručku s jednim europskim ambasadorom, ali zemlje koje nije u Europskoj uniji, koje baš na tu konstataciju dao po meni jedan dobar odgovor. Kaže, Europska unija je uvijek nudila preveliku mrkvu, ali nije batinu pokazivala. Uh-huh. Dakle, da zna da postoje i konsekvence za vaše odluke. I mislim da ukoliko bi tu bili puno ozbiljni, da bi čak to bilo dobro i za ove zemlje koje danas vide da ako mogu i destabilizirati i onda nemaju posljedice, će nastaviti tim putem. Još samo kratko da se osvrnemo. Europski izbori, je li HDZ unutar svojih redova započeo nekakve razgovore, znamo ko su vaši zastupnici gore, trebali mijenjati. Malo prije tu gostovao i potpredsjednik SDP-a, što se tiče zastupnika u parlamentu iz redova SDP-a, očito da ta stranka neće ništa mijenjati. Što će napraviti HDZ, su vaši kolege pokazali se na visini zadatka? Pa ja nisam član predsjedništva HDZ-a, ali sam bio u Europskom parlamentu, poznajem naše eurozastupnike, mogu reći da jako dobro rade po mojoj procjeni i na temelju mog iskustva, a sada kako će stranka odlučiti, kako će se pripremiti, sasvim sigurno će imati vrlo dobru listu i HDZ uvijek kad ide na izbore ide na pobjedu. Vaša ambicija je povratak u Bruxelles? Moja ambicija je raditi moj posao, sad sam saborski zastupnik. Pa, skromni ste, niste ambiciozni. Gdje je nestala vaša ambicija? U skromnost zna biti i vrlina. Ponekad. Hvala vam lijepo na današnjem gostovanju.